Zamislite grad u kojem se, dok šetate njegovim starim ulicama, u razmaku od samo nekoliko minuta hoda mogu čuti zvona katoličkih i pravoslavnih crkava, ezani sa minareta džamija, šapat molitve iz sinagoge i to sve isprepleteno sa svakodnevnim žamorom ljudi koji žive zajedno već stoljećima. U isto vrijeme iz pravoslavne crkve dopiru zvuci liturgije, dok vjernici pale svijeće i tiho se mole, stvarajući osjećaj mira i zajedništva koji prožima cijeli grad. Dobrodošli u Sarajevo, grad koji s pravom nosi nadimak Europski Jeruzalem. Jer ovdje, na raskršću civilizacija, različite vjere i kulture ne samo da koegzistiraju, već se međusobno prožimaju i obogaćuju svakodnevni život. Ali zašto baš to ime? Šta je to što Sarajevo čini toliko posebnim i drugačijim od drugih europskih gradova? Kako je jedan grad na Balkanu postao simbol suživota, različitosti i duhovne složenosti Europe? Kroz priče njegovih stanovnika, bogatu istoriju i svakodnevne susrete na ulicama otkrićemo zašto Sarajevo i danas inspiriše ljude širom svijeta. Sarajevo leži u slikovitoj kotlini, okruženo moćnim planinama koje mu daju jedinstven izgled i štite ga od vjetrova. Ova prirodna barijera oblikovala je ne samo klimu, već i način života njegovih stanovnika kroz vjekove. Grad se prostire duž rijeke Miljacke, čije obale su svjedoci mnogih važnih događaja u istoriji ovog prostora. U samom srcu Sarajeva nalazi se pravi istorijski mozaik, gdje se na svakom koraku osjeća duh prošlih vremena. Uske ulice stare čaršije, kamene kaldrme i raznovrsna arhitektura pričaju priču o susretu različitih kultura i naroda. Grad je osnovan u 15. vijeku dolaskom Osmanlija, koji su ovdje podigli prve značajne građevine i uspostavili trgovačke puteve. Vrlo brzo Sarajevo je postalo važno trgovačko, političko i duhovno središte Balkana, privlačeći ljude iz raznih krajeva i kultura. Ono što Sarajevo čini zaista posebnim nije samo njegova prirodna ljepota ili bogata istorija, već i činjenica da su ovdje 4 velike religije stoljećima živjele jedne pored drugih. Muslimani, pravoslavci, katolici i Jevreji dijelili su isti prostor, gradeći zajednicu u kojoj su različitosti bile izvor snage, a ne podjela. Danas na sarajevskim ulicama još uvijek možete osjetiti tu posebnu atmosferu suživota i tolerancije, gdje ljudi različitih vjera i tradicija žive i rade zajedno, pod istim nebom čuvajući bogatstvo zajedničke prošlosti. Baščaršija, srce starog Sarajeva, mjesto gdje se na svakom koraku osjeća duh prošlih vremena i bogatstvo različitih kultura. U samo nekoliko stotina metara nalaze se Gazi Husrev Begova džamija, simbol islamske tradicije, katedrala srca Isusova, veličanstvena građevina katoličke zajednice, stara pravoslavna crkva, svjedok pravoslavne vjere i stara sinagoga. Danas Jevrejski muzej koji čuva sjećanje na bogatu jevrejsku historiju Sarajeva. Ova blizina svetih mjesta nije samo geografska zanimljivost, već i snažan simbol suživota i međusobnog poštovanja. Svaka od ovih građevina priča svoju priču, ali zajedno čine jedinstvenu sliku Sarajeva kao grada u kojem su različite religije stoljećima živjele rame uz rame. Ova jedinstvena blizina svetih mjesta svjedoči o dubokoj toleranciji i otvorenosti koju je Sarajevo imalo kroz vjekove. Šetajući ovim ulicama možete osjetiti kako se isprepliću različite tradicije, običaji i jezici, stvarajući bogat mozaik zajedničkog života. Nije slučajno da se ovdje često organizuju i međureligijski dijalozi. Sarajevo je poznato po tome što okuplja ljude različitih vjera, koji zajedno razgovaraju, razmjenjuju iskustva i grade mostove razumijevanja. Ovakvi susreti doprinose jačanju zajedništva
i promovišu vrijednosti mira i tolerancije. Čak i u najtežim vremenima, tokom rata, mnogi građani su čuvali svetinje onih drugih. Bez obzira na opasnost, ljudi su pokazivali solidarnost i hrabrost, štiteći bogomolje i simbole vjere svojih komšija. Ova tradicija međusobnog poštovanja i danas živi u Sarajevu, čineći ga istinskim primjerom religijske raznolikosti i suživota. Posebno mjesto u historiji Sarajeva imaju sefardski Jevreji, protjerani iz Španije 1492. godine. Osmansko Sarajevo ih je dočekalo otvorenih ruku. Donijeli su sa sobom ladino jezik, običaje i čuvenu Hagadu iz Sarajeva, jednu od najstarijih jevrejskih knjiga na svijetu. Sarajevo je za Jevreje postalo novi dom, a njihov doprinos kulturi i ekonomiji je neprocjenjiv. 90. godina prošlog stoljeća, tokom najduže opsade modernog rata, Sarajevo je bilo pod neprekidnim granatiranjem. Ali i tada, među ruševinama i bolom, duh multietničkog Sarajeva nije umro. Ljudi su dijelili hljeb, štitili jedni druge, bez obzira na vjeru. To su oni trenuci koji pokazuju šta zapravo znači europski Jeruzalem. Danas Sarajevo ponovo živi. Kafići, galerije, džamije, crkve i sinagoge, sve živi jednim ritmom. Mladi iz različitih zajednica ponovo dijele ulice, fakultete i snove. Turisti iz cijelog svijeta dolaze da osjete taj poseban duh Sarajeva, gdje istok i zapad, islam i kršćanstvo, tradicija i modernost koračaju zajedno. Sarajevo nije samo grad, to je ideja. Ideja da razlike ne moraju značiti podjele. Ako ti se svidjela ova priča, podrži kanal lajkom i pretplatom. A napiši u komentaru jesi li bio u Sarajevu. Kako ti izgleda europski Jeruzalem.